Najpopularnija hrvatska gradska atletska utrka ponovno je zavladala središtem Zagreba. Na 13. zagrebačkom noćnom sceneru okupilo se više od 3000 natjecatelja iz cijele zemlje, ali i svijeta. 10 km duga utrka kroz strogo središte metropole nakratko je zaustavila prolaznike, ali i promet. 3, 2, 1, kreni! Središte Zagreba na sat i pol pretvorilo se u atletsku stazu. 10 km za rekordnih je 28 minuta pretrčao natjecatelj iz Kenije i time osigurao pobjedu. Osjećam se odlično. Ovo mi je prva utrka. Start je bio na Zagrebačkom glavnom trgu gdje se sve i završilo. Natjecatelji, unatoč znoju, puni energije i nakon utrke. Ovo mi je drugi scener. Prošle godine sam išao 35-36. Odlična atmosfera. Sve super na utrci. Stvarno kad idem Zagrebom, centrom je oduševljenje pravo. Treća cura sam, prva Hrvatica i novi osobni rekord, tako da presretna sam. Ja. Organizatori ističu da je utrka atraktivna i za profesionalce i za rekreativce, jer dionicu od 10 km svatko od njih može svladati, a posebna je čar trčati središte metropole noću. Ove godine možemo se pohvaliti time da nam trkači dolaze čak sa 5 kontinenata. Imamo trkače iz Čilea, Amerike, Singapura, jedino nam još Australija nedostaje. Za dobru atmosferu bili su zaslužni i navijači koji su bili glasna podrška. Mogli su testirati reflekse, fotografirati se dok skaču u dalj, a za natjecatelje bio je spreman i stol za masažu. Sve to kako bi Zagreb još jednom potvrdio titulu najboljeg domaćina ovakvih utrka.